Livno i Tomislavgrad već duži niz godina ukazuju na nerealno nisku naknadu Hrvatske elektroprivrede za korištenje hidropotencijala Buškog jezera, a prethodna vlada županije 10 pokrenula i sudski postupak. Republika Hrvatska kao vlasnica, 100% vlasnica Hrvatske elektroprivrede učinit će sve u narednom razdoblju da odnosi Hrvatske elektroprivrede sa gradom Livnom, ali i Tomislavgradom budu što je moguće bolji. Treba učiniti sve da se eventualno nepovjerenje koje je tijekom godina nastalo po pitanju te naknade ukloni. Razgovarajući i sa stručnjacima iz domene energetike, bilo je prijedloga da se ide i sa ugradnjom vodomjera u području Lipa, u području Ponora prema hidroelektrani Orlovac, gdje bi mi točno znali koliko vode prolazi. Kojim bi se zapravo definirao jedan drugi, a zakonski prihvatljiv način obračuna. Ja osobno nemam ništa protiv toga i prenijet ću pozitivne dojmove po ovoj inicijativi. Svojedobna derogacija graničnog prijelaza Kamensko postala je rak rana ovdašnjeg gospodarstva. Prehrambeni proizvodi moraju ići ili na Gradišku ili dolje Bijaču. Nije logika da tu pol sata od granice Kamenskog naši proizvođači ne mogu prevesti svoje proizvode. Nije riječ o pitanju koje je u nadležnosti Ministarstva gospodarstva, međutim definitivno ću prenijeti te poruke, kako sam rekao, prema kolegi Božinoviću, odnosno prema kolegama i kolegicama u vladi. Iskazana je potreba i za dodatnim povezivanjem ovdašnjih sa poduzetnicima iz Republike Hrvatske te korištenje europskih fondova kroz projekte prekogranične suradnje.